Ja sam Maja iz Velike Britanije i učim hrvatski jer je moj tata Hrvat. I jako mi se sviđa Hrvatska. Želim vam govoriti o otoku Krapnju. Onda dobrodošli na moju prezentaciju o otoku Krapnju. Pa što je otok Krapan? Krapan je divan otok u Hrvatskoj. Malen je, samo ima 3 km. Krapan je jako nizak, najnižniji otok na Jadranu. Krapan je najmanji naseljeni hrvatski otok. Prije je imao 2000 ljudi, ali danas samo oko 100 ili 150. To su većinom stari ljudi koji vole tradicionalni život. Gdje je Krapan? Krapan je u srednjoj Dalmaciji, blizu Šibenika i Splita i nasuprot Brodarici. Oko Krapnja su otoci Kaprije, Zmajan, Zlarin, Obonjak i tako dalje i svi su prekrasni. Što ima Krapan? Krapan je malen, ali ima puno. Ima šumu, hotel, crkvu, trgovinu, plaže, dobre restorane i konove. I što nema Krapan? Krapan nema most. Krapan nema automobile. Otok je vrlo tih i miran zimi, ali ljeti je gužva. Svaka obitelj na Krapnju ima svoj brod. Ako želite ići na kopno, Krapan ima trajekt i taj trajekt se zove Spužva. Po čemu je poznat Krapan? Po spužvama. Spužva je jako kvalitetna i svi Krapljani znaju dobro roniti, jediti i naravno plivati. Po kome je Krapan poznat? Krapan je poznat po ronilcima. Prije ronjenje je bilo jako opasno, ali danas sigurno je, sad je sigurnije i lakše. Jeste li znali, kad su spužve u moru, nisu žute nego crne? Kakav je život u Krapnju? Priroda i vrijeme su jako važni za život. Vjetrovi, bura i jugo mogu biti vrlo opasni. Hrvatska zima može biti jaka i teška. Ali život na Krapnju je lijep i romantičan. Krapan ima dugu povijest. Ima uljaru iz 16. stoljeća. I ovo su umjetnici iz Krapnja. Svake godine održava se tradicionalna regata. Samo žene veslaju u tradicionalnoj odjeći na gajetama. I to su stari brodovi. I kako ja znam za Krapan? Prošla godina radila sam na Krapnju i bila sam vrlo sretna. Ja sam radila kao turistički vodič na brodu. I to je to. Hvala vam na pažnji i dođite na Krapan.